Domovinski pokret zahtjeva od premijera Andreja Plenkovića da trenutno smijeni ministricu poljoprivrede Mariju Vučković. Razlog je katastrofalno neprovođenje važećeg zakona o sustavu obrane od tuče koje je na snazi od 2007. godine. Sve priče o učinkovitosti, polovičnoj učinkovitosti ili neučinkovitosti sustava obrane od tuče uopće nisu bitne. Bitno je da imamo važeći zakon i da ga ministrica i premijer ne provode. Točka, rasprave dalje nema. Pozivam premijera gospodina Plenkovića. Ako ima hrabrosti, neka dođe u Hrvatski sabor i neka ukine zakon o obrani od tuče i onda smo svi mirni, jer znamo da imamo vladu kojoj nije u interesu štititi hrvatsku poljoprivredu i imovinu hrvatskih građana. Nedavne katastrofalne tuče koje su pogodile sjeverozapad Hrvatske nanijele su ogromne materijalne štete, oštećeni su poljoprivredni usjevi, oštećena je imovina i privatna i društvena i samo pukom srećom nije došlo do ozljeđivanja ili, ne daj Bože, kakvog ozbiljnijeg ranjavanja osoba, odnosno građana koji žive na tim prostorima. Stoga, budući da nam prijete još intenzivnije štete, odnosno tuče koje će učiniti još više šteta, najavljujem i veliki mirni prosvjed 1. srpnja. Zato najavljujem veliki mirni prosvjed u subotu 1. srpnja, a našim vladajućima slobodno dajem mali zadatak, neka otkriju gdje i kada točno će se dogoditi i što će se dogoditi, neka im to bude slatko iznenađenje. 1. srpnja odlučno ćemo reći Andrej Plenkoviću, Marija Vučković, počnite poštivati važeći zakon o sustavu obrane od tuče. Točka, rasprave dalje nema. 1. srpnja, to je ponedjeljak. Subotu ili ponedjeljak? Sam ja krivo rekao? Koji je datum subota? Subota je prvi. Jesam ja krivo rekao? Nisam. Teško da ste vi krivo rekli. Gospod Šimić, vi ste vrlo ljubazni. Super. Mislim da je to apsolutno sve. Hvala vam na dolazku, ugodan dan.